Dragi kolege vernici, prijelomni trenutak moga školovanja, ali i dosadašnjeg životnog puta, bio je dolazak na Vernu. Znanja i iskustva koje sam stekao na Vernu pomogla su mi napredovati i svakodnevno učiti. Želim da i vama ovdje stečeno znanje i iskustvo širom otvore poslovne i životne puteve, ali uvijek imajte na umu da je životna škola najbitnija. Kada krenete svoj životni put, vrlo brzo ćete naučiti da je potrebno puno raditi kako biste uspjeli. Ono što bih ja dodao je da trebate i pametno raditi kako biste uspjeli. Nikada u povijesti nije bilo jednostavnije i jeftinije pokrenuti svoj posao. Sada imate priliku razmišljati globalno i riskirati kako biste ostvarili svoje snove. Kako kaže jedna poslovica, tko ne riskira, ne pije šampanjac. Neka vam ovaj dan bude poseban, kao što je meni bio poseban, i želim vam svu sreću.